Iako mlada disciplina koja na tržištu postoji svega 20 godina, neuromarketing svjetlosnom brzinom preuzima svijet i na neki ga način koristi svaka veća tvrtka ili sveučilište. Uz njega se vežu i brojne zablude, dijelom zbog nepoznavanja tematike, dijelom zbog korištenja behavioralnih mjerenja. To je interdisciplinarna znanost koja koristi i neuroznanstvene alate, i alate behavioralne psihologije, i različita druga kognitivna, emotivna i druga različita mjerenja koje se koriste i devariraju ne samo u marketinškoj disciplini, nego i u neuroznanosti, a i očito i u nekim područjima psihologije također. Tako da tu bi trebalo napraviti distinkciju da se zapravo radi o jednoj interdisciplinarnoj neuroznanosti. I razliku u podacima određenog istraživanja. U tradicionalnom marketingu podaci su dobiveni na kraju neke kampanje ili tržišta. U neuromarketingu sasvim suprotno. U to smo se uvjerili sami napravivši analizu dijela priloga iz jedne emisije. Vi možete napraviti analizu određenog priloga i vi možete odmah sa određenom potvrđenom znanstvenom validacijom znati kakva će biti gledanost tog priloga i što trebate u montaži zamijeniti, koji dijelovi su najgledaniji, koji dijelovi najviše privlače pažnju, gdje se pažnja gubi i tako dalje. Potvrđena znanstvena validacija neuromarketinga iznosi više od 90%. U poslovanju primjerice neuromarketing pokriva cijeli marketinški miks, distribuciju, plasman, promociju i cijenu. Ili pak štedi velike količine novca prije lansiranja kampanje. Starbucks je napravio revolucionarno otkriće sa neuromarketinškim mjerenjem gdje je zapravo pokazalo istraživanje da postoji točno cijena na koju će potrošači biti spremni kupiti. A ta cijena, sad bi mi svi mislili da mora biti određena veća cijena ili da mora biti niža cijena. Ne, nego točno je utvrđena cijena na kojoj naš mozak se osjeća sretan. Ova se disciplina uspješno primjenjuje i na sveučilištima. Institut za neuromarketing tako je proveo iscrpno istraživanje na Oxfordu gdje su se ispitivali motivacija, pažnja i stavovi 1200 studenata koji su slušali trosatna predavanja. Nedavno je neuromarketing koristio Učiteljski fakultet sveučilišta u Zagrebu. Ja sam snimila nekoliko video lekcija za potrebe svoje nastave koja se u ovom semestru održava isključivo online. I te video lekcije, odnosno segmenti tih video lekcija analizirani su pomoću neuromarketinških alata. Analizirane su ekspresije lica i analizirani su pokreti očiju, odnosno fiksacije kako bi se vidjelo na kojim segmentima videa je usmjerena pažnja studenata. Analiza i istraživanja još u tijeku, a docentica Ivana rezultate planira objaviti u znanstvenom časopisu. Rezultati analize bit će uspoređeni i sa rezultatima koji su dobiveni u nekim drugim istraživanjima u svijetu, pa ćemo vidjeti gdje se mi tu nalazimo i što mi možemo naučiti iz toga i kako možemo unaprijediti nastavu. Oprema koja se koristi za neuromarketing mora biti znanstveno validirajuća. Institut koristi softvere nekoliko proizvođača, EEG, i surađuju s inozemnim sveučilištima prema potrebama, poput onog za psihoanalizu u Rusiji i Oxfordom. Obrada i interpretacija podataka jednako su važne. Ako vi primjerice sada imate određeni postotak ambalaže proizvoda i vama se neuromarketinškim mjerenjem detektira da vi to morate promijeniti, a na kraju ti rezultati nisu 100% ili 99% precizni, onda se postavlja pitanje kolike gubitke će imati ta kompanija i koliki trošak će ta kompanija morati napraviti upravo iz tog istraživanja. A s druge strane mi radimo sa Tobijem koji ima izuzetnu validaciju i preciznost. Radimo sa Emotionsom koji, iako ima svoju poslovnu i aplikativnu namjeru, ima brojne znanstvene radove iza sebe. Institut za neuromarketing dobitnik je i prestižne inozemne nagrade za 2021. u kategoriji inovacija i izvrsnosti. Proglašen je tako najinovativnijom institucijom u Europi. Što se pak budućnosti neuromarketinga tiče, docentica Šola ističe kako očekuje razvoj ove discipline u Hrvatskoj, ne samo u akademskim okvirima, već i u aplikativnoj i poslovnoj primjeni.